I dok se javnost tek oporavlja od koncerta Parnog valjka, održanog u čast Akiju, Pulska arena već se priprema za novi glazbeni spektakl. Riječ je o inačici festivalskog koncepta Secret Project, koji donosi najaktualnija house i tehno imena. Festival počinje u četvrtak i traje do 6. srpnja. Iza festivala stoje promotorske kuće Alda i Insomniac pod nazivom Secret Project Present Pula Music Week. Izabrali smo Pulu jer nam se prije svega sviđa taj ambijent, pogotovo prekrasna arena. Nastup u areni ne bi odbio zasigurno niti jedan izvođač, kao ni posjetitelj. Pažljivo smo birali izvođače i bit će to predivnih 6 noći. Upravo će početak festivala obilježiti audiovizualni spektakl, kao potpis promotora Alde i Insomniaka, nastupom južnokorejska atrakcija Peggy Go. Nakon toga će nastupiti najveća svjetska DJ zvijezda iz naših krajeva Solomon, koji je trenutno i jedan od najpopularnijih izvođača ovog žanra. Predartisti sa svojim nastupima počinju u 19 sati, a glavne zvijezde oko 23 sata. After party organizirat će se u Zero Strasse. Sama organizacija je krenula tek 1.4. Čisto za informaciju, dakle, ovakvi tipovi događanja se inače organiziraju i promotivno koncipiraju pa godinu dana unaprijed. Dakle, u tom kontekstu, u našim nekakvim vizijama, odnosno očekivanjima, prodaja karata je više nego dobra, ali isto tako u samom početku kada smo stvarali bazu, bili smo sigurni da se kompletan asortiman karata neće prodati. Dakle, to bi bilo iluzorno očekivati. Nama je ključno da u ovoj prvoj godini postavimo zdrave temelje na kojima ćemo graditi uspješnost samog festivala tijekom narednih godina. Podaci za sada govore kako će najveći broj posjetitelja doći iz Hrvatske, ali valja istaknuti kako će među posjetiteljima biti gosti iz 50-ak zemalja, a tu su Jamajka, Brazil, Australija i slično. To nije uopće začuđujuće jer ovakav tip glazbe privlači specifičnu ciljnu skupinu koja se ne libi preći pola svijeta da bi doživjela vrhunski doživljaj koji festival nudi. Podršku događaju dao je i prvi čovjek grada Pule. Pula je svjetski grad, ovo je na neki način svjetsko prvenstvo, tu upravo takve vrste glazbe i dolazi u Pulu, mi smo domaćini, to je zaista za nas velika čast. Prema tome, Pula na svjetskoj mapi moderne glazbe, da tako se izrazim, bit će puno ljudi, puno gostiju, različitih gostiju. Ono što je nama važno i drago, to je da ste evo izabrali Pulu da bude dio te cijele organizacije i priče hvala organizatorima na tome. Medulinski mali navitar bio je predivna kulisa 17. festivala bošnjačke kulture u Istri. Riječ je o dvodnevnom festivalu koji su svojim nastupima obogatili ansambl Šadrvan iz Rijeke, Kut Gradačac iz Gradačca, Jasmina Makota, Kut Đulistan iz Labina te Kut Kršanski Ljiljani iz Kršana. Koliko dugo ste uključene u Kut? Otprilike 11 godina, bukvalno čitalo naše djetinjstvo. Znači, iskusile ste već puno toga, puno gostovanja. Kako je to iskustvo za vas? Neprocjenjivo i svima bi preporučila to. Ne može se jednostavno pisati riječima. Zašto ste se uključile uopće u Kut? Kada je to krenulo? Pa jednostavno, to je naša tradicija i mislimo da bi se to trebalo nastavljati i prikazivati na što bolji način. Festival bošnjačke kulture u Medulinu se održao drugu godinu za redom. U ime domaćina zahvale organizatorima uputio je viši savjetnik za poslove načelnika, istaknuvši pritom kako je događaj vrlo zanimljiv i stranim gostima koji dolaze u Medulin. Tako da u svakom slučaju mi kao općina nastojat ćemo se i dalje maksimalno truditi da se ovaj festival nastavi, da nam oni dolaze ovdje svake godine i u konačnici na taj način ćemo i poticati naše nacionalne manjine, njegovati njihovu kulturu i izričaj, jer to je ono što čini bogatstvo nas kao Medulina, a Istre kao županije. Kultura u turizmu je potrebna, ali premalo zastupljena. Mi kao Bošnjaci pokazujemo kako njegujemo naše običaje, tradiciju i kulturu, ali trebali bi se i drugi što više uključiti. Istaknuli su organizatori i uputili zahvale gostima. Evo, upravo ovaj dokaz da imamo naše folklorne skupine ovdje u Istri je dokaz da mladi sudjeluju u tome.
jer u folkloru sudjeluju upravo od dječjih uzrasta dalje i odrastaju uz to i naravno da na neki način i oni poprimaju tu težnju da očuvaju nešto te naše tradicije, budući da kroz vrijeme, mi već dugi niz godina ovdje živimo, kroz vrijeme se događa asimilacija, no međutim na ovaj način usporimo. Festival se drugi dan nastavio kod Zlatnih vrata u Puli, a više o ovom festivalu donosimo u emisiji Medulinska kronika u četvrtak u 20 sati i 30 minuta. Sinoć je u pulskoj gradskoj radionici na Stoji održana premijera predstave Ukrajinska godišnja doba, nastala suradnjom pulskog kazališta Dr. Inat i kazališta za djecu i mlade Juri Oleša iz Odese. U predstavi su igrali Sabina Aličić-Butković, Vladimir Butković i Olesija Rusinova, dok je za ton i rasvjetu zaslužan Sandro Butković. Rusinova je u opisu predstave između ostalog navela: "Ovo je priča o Ukrajini, mom domu, gdje se svako godišnje doba razlikuje na svoj jedinstven način. Ukrajinski tradicionalni praznici povezani su s kalendarskim ritualima koji su se tijekom godina mijenjali, dobili nova značenja i još uvijek ostaju tradicionalni za određeno godišnje doba. Ljeti je najsvjetliji i najmističniji tradicionalni praznik Ivana Kupale. Te večeri neudane djevojke prave vijence i bacaju ih niz rijeku, ne bi li saznale hoće li naći ljubav svog života. Ako vijenac potone, znači da neće pronaći ljubav te godine, a ako vijenac nastavi plutati, znak je da se spreme za udaju. Te noći palimo krijes i preskačemo preko njega. To se smatra pročišćenjem, a ples oko vatre važan je i sakralni čin ove proslave. Ukrajina ima bogatu povijest punu zanimljivih običaja. Imamo dobru glazbu, narodne plesove, tradicionalne motanka lutke, prepoznatljivu odjeću te poseban način ukrašavanja uskršnjih jaja. Svako godišnje doba ima svoje tradicionalne značajke koje mi, Ukrajinci, cijenimo, poštujemo i promoviramo među mladima. No, 24. veljače Ruska federacija je započela rat protiv ukrajinskog naroda. Što je sada s našim godišnjim dobima, pita se Olesija Rusinova.